Dobro, zakazano vrijeme za ovo današnje obraćanje je došlo, 18 sati. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awalin wal akhirin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatini wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Ve ba'du, zahval Allahu gospodaru svjetova, neka su salavati, salami, mir i spas na poslanika milosti Muhameda, njegovu časnu porodicu, vrle ashabe i sve njegove sljedbenike. Cijena braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Na početku, kao što je red, želim zahvaliti organizatorima koji su se evo, potrudili da prirede i organizuju i ovo današnje druženje, kao i sav njihov dosadašnji vrijedni trud i rad na širenju vjerskog znanja i educiranju muslimana. Allah uzvišeno molim da i na tome najljepše nagradi, a također naravno zahvaljujem i svima vama koji ste se priključili ovoj grupi, moleći Allaha uzvišenog da vas uvrsti jeli, među one na koje je poslanik alejhiselatu vesselam ukazao riječima ko se uputi putem tražeći znanje, Allah mu time olakša put do dženneta. Allaha uzvišenog molim da svima vama koji ste našli za shodno da zajedno podijelimo ove trenutke, olakša put do dženneta. Danas je, evo, srijeda, 19. maj, vrijeme nakon ikindije namaza, negdje pred akšam, upotpunjava se prva sedmica otkako smo izašli iz Mubarek mjeseca Ramazana. Prošla je, dakle, ta imanska sezona, vrijeme intenzivnog ibadeta i dobrih djela, posta, učenje Kur'ana, namaza i tako dalje i tako dalje. U tom mjesecu čovjek vjernik posebno se trudi i nastoji osvježiti svoj iman, učvrstiti ga i ojačati ga kako bi dobio novu snagu, novi elan, novi polet. Pa Allah uzvišenog molim da nam naša djela u ovom Ramazanu učini iskrenim, da nam ih u Kabul primi i upiše. Dakle, kroz ovaj Ramazan vjernik se trudio i nastojao iskoristiti tu priliku koju Allah uzvišeni daje u tom blagoslovljenom mjesecu, čineći što više dobrih djela. A takav i jeste vjernik kroz čitav svoj život. Njegova briga jeste da učini što više dobrih djela kako bi ih našao pred sobom na sudnjem danu i kako bi se svome gospodaru što više približio. Otud nekako je došla ova tema. Namjera je dakle bila da progovorimo, kažemo nešto o tim našim djelima. Dakle, onom što je glavna briga jeli, vjernika dok kroči ovim dunjalukom. Pa smo htjeli malo progovoriti o tome da vidimo šta se s tim našim djelima u stvari dešava. Kako se ona zapisuju, koja su to sve djela koja ulaze jeli, u te spise jeli, u rukama meleka, kako će izgledati naš ponovni susret sa tim djelima na sudnjem danu i kako će se ona mjeriti i vagati jeli, na tom velikom danu obračuna. Dakle, sva ta naša djela koja mi činimo, riječi koje izgovorimo. I ne samo to, čak i ono što pomislimo našem uzvišenom plemenitom gospodaru je poznato. Nije mu skriveno, kako uzvišeni kaže, ja'lemu kha'inatal a'yuni vema tuhfi sudur. On zna onaj skriveni pogled, a zna i ono što prsa kriju. Dakle, našem plemenitom gospodaru ništa nije skriveno od naših djela. Onih djela vidljivi koja činimo svojim tijelom, svojim udovima,
riječi koje izgovaramo, pa i ono što se u našim prsima i našim srcima, u našim mislima dešava, sve je to Allahu uzvišeno poznato i ništa mu od toga skriveno nije. Šta više, ta djela zapisana su i prije nego što su se ona desila. To je rezultat Allahovog svojstva znanja. Allahova svojstva, kako znamo, su savršenost i potpunost. Jedno od Allahovih svojstava jeste da Allah uzvišeni sve zna. A Allahovo znanje je savršeno. To znači da je njemu jednako poznato ono što je bilo nekada u prošlosti, ono što se sada dešava, a i sve ono što će se zbiti i desiti u budućnosti. I mi znamo da je to dio vjerovanja u Allahu odredbu, da je uzvišeni Allah odredio sve što će se zbiti, sve što će se desiti i da je to sve zapisano u Levhil Mahfuzu. U nekim hadisima Allahu poslanik alejhiselatu vesselam nas obavještava i kaže: prvo što je Allah stvorio bilo je pero. Pa je onda naredio tom peru rekavši: piši. A ona je upitala: šta ću pisati, gospodaru moj? A Allah mu kaza: piši ono što će se zbiti i ono što će se desiti. U drugoj predaji navodi se kako je Allahu poslanik alejhiselatu vesselam kazao da je uzvišeni Allah propisao odredbe i sudbine svojih stvorenja prije nego što je stvorio nebesa i zemlju. Dakle, ova naša djela, ona su Allahu poznata i prije nego što i mi uradimo. I šta više, ona su i zapisana onakvim kakva će se ona i desiti. Ipak uzvišeni Allah nama neće suditi samo prema svom znanju, nego će suditi prema našim djelima. I stoga je uzvišeni Allah zadužio meleke, ta svoja časna stvorenja, da pišu ljudska djela, da prate sve ono što čovjek čini, sve što čovjek radi i govori, to meleki prate i zapisuju. Kao što znamo i kao što svaki musliman i vjernik u to čvrsto vjeruje, a brojni kuranski ajeti nas o tome i obavještavaju, kao što su riječi Allaha uzvišenog: وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِزِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ. A nad vama bdiju čuvari, kod nas cijenjeni pisari, oni znaju šta vi činite. U poznatom hadisu kuci od Ebi Zera, zabilježenog kod imama Muslima, Allahu poslanik alejhiselatu vesselam prenosi kako je uzvišeni Allah rekao: o robovi moji, to su vaša djela. Ja ih za vas čuvam, a potom ću ih vama u potpunosti vratiti. Pa ko nađe nešto dobro, neka se Allahu zahvali. Ako nađe nešto loše, neka ne krivi nikog osim samoga sebe. Dakle, mi činimo naša djela, a meleki ih bilježe i pišu. Ta uloga praćenja ljudi i zapisivanja njihovih djela povjerena je melekima. A mi znamo da meleci, ta časna Allahova stvorenja, na najpotpuniji način izvršavaju naredbe koje im od njihovog gospodara dođu. Pa tako i ovu ulogu najpotpunije obavljaju. I ništa im ne promiče od onog što čovjek čini. Pa će se tako griješnik, nevjernik, licemjer, munafik iznenaditi na sudnjem danu kada se sretne sa knjigom svojih dijela. Povikaće: mali hadil kitabi la yugadiru sagireten vela kebireten illa ahsaha. Kakva li je ovo knjiga? Ni mali ni veliki grijeh nije propustila, sve je nabrojala. Tako mnogi kuranski ajeti nas podsjećaju da sva ta djela koja mi činimo, da se ona bilježe i da ćemo ih naći pred sobom. Pa kaže uzvišeni: وَكُلُّ شَيْءٍ فَعَلُوهُ فِي الزُّبُرِ وَكُلُّ صَغِيرٍ وَكَبِيرٍ مُسْتَطَرٍ. I sve što su uradili u listovima je, i sve i malo i veliko u retke je stavljeno.
Dakle, uopće je poznato da se ljudima pišu njihova djela, aktivnosti vidljive koje imamo, riječi koje izgovorimo. Ali sada želimo obratiti pažnju na druga djela koja se bilježe, odnosno na sve ono čime se ti naši listovi ispunjavaju, a možda toga nismo dovoljno svjesni. Dakle, jasno je da se bilježe naše riječi, da se bilježe djela naših ruku i našeg tijela. Ali šta se još pored toga bilježi i šta ćemo još naći u tim listovima kada nam budu vraćeni na sudnjem danu, a Allaha molim da budemo od onih koji će te listove svojom desnom rukom prihvatiti. Od stvari koje se bilježe, dakle pored riječi i dijela koje ćemo zateći na tim listovima, jeste ono što čovjek naumi, ono što čovjek odluči da će učiniti, bilo ono dobro ili loše. Pa i kada to ne učini, sama ta namjera i ta odluka koju je čovjek donio, bit će zapisana i bit će vrednovana i uvrštena među dobra ili pak među loša djela. Mi ovdje govorimo o onom što će se nalaziti na listovima koji su u rukama meleka. Dakle, govorimo o stvarima gajba, o stvarima za naša čula i naša osjetila nedokučiva. A to znači da o tome možemo govoriti samo ako imamo utemeljenje u vjerskim tekstovima, u ajetima časnog Kur'ana ili u riječima Allahovog poslanika, alejhi salatu veselam. Otkud znamo da će naše namjere i naše odluke biti svrstane u naša djela? Na to ukazuju brojni hadisi, a i neki kuranski ajet. Tako Ibn Abbas prenosi, a bilježe Buharija i Muslim, da je Allahu poslanik alejhiselatu vesselam kazao: doista je Allah odredio dobra i loša djela, a potom je to objasnio. Pa ko naumi da učini neko dobro djelo, pa ga ne učini, Allah kod sebe zapiše kao da je učinio jedno potpuno dobro djelo. A ako naumi učiniti dobro djelo, pa ga onda i učini, izvrši to djelo, Allah kod sebe zapiše 10 pa do 700 djela dobrih, pa i više od toga. A onda kaže Allahu poslanik alejhiselatu vesselam: ako naumi da učini neko loše djelo, pa ga ne učini, Allah mu upiše kao da je učinio jedno potpuno dobro djelo. Pazite, ovdje je namjera bila da učini loše djelo, pa ga ne učini, kaže poslanik alejhiselatu vesselam, Allah mu zbog toga piše dobro djelo. Znači, ovdje uopšte nema aktivnosti, nema djelovanja druge osim namjere. U prvom slučaju, ko naumi dobro djelo pa ga ne učini, upisano je kao da ga je učinio. A ako ga stvarno učini, onda dolazi višestruka nagrada. Zatim se govori ovdje o lošem djelu kada ga čovjek naumi da će ga činiti, pa ga ostavi i ne učini, piše mu se dobro djelo. A ako ga pak i učini, pogledajte Allahu plemenitost i Allahu dobrotu i Allahu pravdu, bit će mu upisano samo jedno loše djelo. Primijetimo sada ovdje da loše djelo, kada ga čovjek naumi, nanijeti da će ga učiniti, odluči da će učiniti nešto loše, pa onda to ne učini. Kazano je u ovom hadisu da će mu zbog toga biti upisano dobro djelo. Ali pazimo, ovo nije u svakom slučaju. Namjera da se učini loše djelo i neizvršenje te namjere bit će tretirano kao dobro djelo i uvršteno u dobra djela samo u jednom slučaju. A to je ako čovjek ostavi to loše djelo radi Allaha. Sjeti se Allaha i ostavi to loše djelo. Međutim, ako neko naumi da učini neko loše djelo,
pa ga onda ne učini, ne iz straha od Allaha, ne iz svoje bogobojaznosti, nego jednostavno bude spriječen jer nije u stanju realizirati i učiniti to loše djelo. E onda u ovom slučaju njemu se i piše loše djelo. Dakle, namjera da se učini loše djelo i ostavljanje istog Allaha radi, bit će upisano kao dobro djelo. Ali ako se loše djelo ostavi, ne radi Allaha, nego jednostavno zbog toga što čovjek nije u mogućnosti, nije u prilici i poziciji da to i realizuje i ostvari, onda se to piše kao loše djelo. Otkud to znamo? To znamo iz hadisa gdje Allahu poslanik alejhiselatu vesselam kaže: i ubica i ubijeni će u vatru. Kada se dakle dvojica muslimana sukobe ili s namjerom da jedan drugog ubiju, svaki od njih namjerava jeli, da ubije ovog drugog, Allahu poslanik alejhiselatu vesselam kaže onima da će i onaj ko je ubio, ali i ubijeni u vatru. Pa sahabu pisao, upitaše Allahov poslaniče, dobro ubica, on je skriješio, on je učinio to zlodjelo i on će u vatru, razumijemo to, ali zbog čega će i ubijeni u vatru? Pa im poslanik alejhiselatu vesselam odgovara i kaže, i on je nastojao da njega ubije, on je htio njega da ubije, dakle imao je i izvrši ubistvo, ali nije bio u mogućnosti da to i izvrši. Pa je zbog te svoje namjere također u vatri. Dakle, razumjeli smo ovdje da onaj ko naumi učiniti neko ružno, loše djelo, pa ga ostavi Allaha radi, ono mu se piše kao potpuno dobro djelo. Ali ako ga ne uradi zbog svoje nemoći i nemogućnosti, piše mu se kao loše djelo. I ovdje još da razgraničimo i pojasnimo jedan bitan detalj. Sav ovaj govor odnosi se na namjeru, a to je čvrsta odluka. Kada dakle u sebi donesemo odluku da ćemo nešto uraditi. O tome se ovdje govori. Dok ona obična misao koja nam dođe, koja nam onako padne na pamet. Mi znamo svi, jel tako, dolazi tu svakakvi misli, nekad su one lijepe, nekad Boga mi nisu. Ima tu došaptavanja one naše duše, ima došaptavanja šejtanskog, ima svašta. E, za te obične misli nećemo biti pitani i za njih nećemo odgovarati i one se ne bilježe i ne ulaze jeli, u ove listove naših dijela. Otkud to znamo? Na to ukazuju ajeti na kraju sure Bekare i povod objave tih ajeta. Naime, kada je uzvišeni Allah objavio ajet u kojem kaže: "Vain tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah." Pokazivali vi ono što je u dušama vašim ili to krili, Allah će vas zato pitati. Dakle, ajet objavljen gdje kaže uzvišeni: o ljudi, pokazivali vi ono što je u vašim dušama, dakle te vaše misli, ili skrivali, Allah će vas zato pitati i pred Allahom ćete zbog toga odgovarati. Pa je ovaj ajet i ove riječi ashabima su teško pale, ashabi su se zbog toga uplašili, prepali, pa su došli Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam i kleknuli na koljena i kazali: Allahov poslaniće, mi smo bili zaduženi djelima koja smo mogli izvršiti, tražilo se od nas da klanjamo, da postimo, da idemo u borbu na Allahovom putu i tako dalje i tako dalje. Ali sada ovim ajetom se traži nešto što mi nismo u stanju podnijeti, nismo u stanju izvršiti. Nismo u stanju dakle kontrolirati te naše misli koje nam dolaze i kako ćemo za njih odgovarati. Pa im poslanik ove zatove se nam kaže: nemojte biti poput onih kojima je knjiga data prije vas, kad su rekli sami'na wa asajna, kada bi dolazile kakve naredbe od njihovog gospodara, oni bi rekli: čuli smo
i odbijamo, suprotstavljamo se, ne pokoravamo se, nego kažite sami'na wa ata'na gufraneke rabbena wa ilejkel mesir. Čujemo i pokoravamo se, oprosti nam gospodaru naš, tebi ćemo se vratiti. Pa su ashabi tako i postupili, izgovorili su ove riječi, iskazali svoju pokornost Allahu uzvišenom i njegovom poslaniku i nakon toga odmah dolazi olakšanje, dolaze ajeti u kojima uzvišeni Allah potvrđuje vrijednost ashaba i njihovu iskrenu vjeru i nakon toga objavljuje ajet u kojem kaže La yukellifullahu nefsan illa wus'aha. Allah nikoga ne opterećuje preko njegove mogućnosti. I u tom ajetu Allah potvrđuje da nam neće staviti u dužnost ono što ne možemo podnijeti. Dakle, te misli koje nam navoru jeli u našim dušama, sve dok one ne izrastu u namjeru ili dok se ne odraze na našem dijelu ili na našem govoru, za njih nećemo biti pitani. Tako je spomenuto i u hadisu od Ebi Hurere radijallahu anhu, gdje kaže da je Allahov poslanik alejhi selam kazao uzvišeni Allah oprostio je ovom ummetu one njihove misli, dakle onaj unutrašnji razgovor čovjeka sa samim sobom, sve dok po tome ne bi djelovao ili po tome nešto kazao. Dakle, te obične misli koje nam dolaze, neke od njih su lijepe, a neke i nisu, za njih nećemo biti pitani. Ali kada osjetimo da nam dolaze loše i negativne misli, čovjek se ne treba tome prepuštati, jeli pod izgovorom da neće zato biti pitan. Ne, te loše misli treba prekidati, presjecati i od sebe odbijati, jer one mogu uistinu i izrasti jeli, u namjeru i u odluku i kao takvi onda postati jeli, i dio naših dijela, odnosno doći na te liste naših dijela. Zatim, šta se još bilježi ljudima i piše? To je djelo koje čovjek iskreno želi učiniti. Priželjkuje ga, a nije u mogućnosti da ga izvrši. Ovo prethodno što smo govorili, bila je dakle riječ o namjeri i odluci koju čovjek donese. Ovo je sada jedna druga vrsta misli, također se to dešava u nama. Ali ovdje se radi o želji. Kada čovjek čezne za nečim, želi da nešto uradi iskreno, ali nije to u mogućnosti. Njemu će se pisati kao da je to stvarno i uradio. Otkud to znamo? Iz hadisa Ebu Kepše el-Enmarija, zabilježenom kod imama Ahmeda i imama Tirmizija, gdje se navodi da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam govorio o vrstama ljudi i spominje četiri kategorije, četiri vrste ljudi. I kao prvu vrstu spominje čovjeka kome je Allah podario obilan imetak i podario mu znanje. Dakle, ovaj čovjek ima, date su mu dvije velike blagodati. Ima imetka u izobilju i isto tako učenje i ima znanje. Kaže poslanik alejhiselatu vesselam o čovjeku kako on taj svoj imetak troši da stekne Allahovo zadovoljstvo, pazi svoju rodbinu, čini dobra djela i zna za Allahovo pravo, za obaveze koje je Allah pisao u tom imetku. Kaže poslanik alejhiselatu vesselam za ovoga čovjeka da je on na najvišem stepenu, da je to najvredniji stepen. I onda spominje drugu kategoriju i drugu vrstu ljudi, a to je osoba kojoj je Allah podario znanje, učena osoba, ima istinsko znanje, ali nema imetka, za razliku od one prethodne kategorije koja ima i znanje i imetak. Ovaj sada čovjek ima znanje, ali nema imetka. Ali kaže poslanik alejhiselatu vesselam da on iskreno, onako iz dna svoje duše govori i kaže
kad bi imao imetka, i ja bi s njim postupao kao što postupa taj i taj, misleći jeli, na onog učenog i imućnog koji taj svoj imetak troši u Allahovom zadovoljstvu. Ovaj sada nema imetka, ali ima znanja i uz to znanje još ima i iskrenu namjeru, odnosno iskrenu želju da tako postupa. Pa kaže poslanik alejhi selam o njemu da su njih dvojica u nagradi jednako. Odnosno da on ima istu nagradu kao i onaj prvi. Pogledajte veličinu Allahove dobrote i Allahove plemenitosti. Samo na osnovu iskrene želje koju ima, Allah mu daje toliku nagradu. Zatim, treća vrsta ljudi, čovjek koga je Allah opskrbio imetkom, dao mu obilan imetak, ali je taj čovjek neuk, nema znanja, pa on nepromišljeno troši taj svoj imetak, ne pazi svoju rodbinu, ne troši ga dakle u ono čime je Allah zadovoljan i ne zna i ne prati pravo i obaveze koje je Allah propisao u tom imetku. Za njega poslanik kaže da je to da je na najgorem stepenu. I četvrta vrsta ljudi, to je čovjek kome Allah nije dao imetak, a uz to mu nije dao ni znanja. I onda on govori, kad bi ja imao imetka, postupao bi kao što postupa taj i taj. Misli, imetak nepromišljeno troši. I sada zbog te njegove takve namjere i te njegove želje, poslanik alejhiselatu veselam o njemu kaže da je poput njega, da su jednaki u grijehu. Pogledajmo dakle šta se još bilježi na listove naših dijela. Ona iskrena želja koju imamo, svejedno prema dobrim dijelima ili prema lošim dijelima. Mi znamo da je Ebu Bekr radijallahu anhu prvak ovoga ummeta i najbolji od svih sljedbenika Allahovog poslanika alejhi salatu veselam. Neki učenjaci kažu da je Ebu Bekr dostigao taj stepen upravo zbog te njegove iskrenosti, njegove iskrene želje za dobrim dijelima, pa su tako njegova dijela postala umnogostručena i za druge nedostižna. Međutim, kada pogledamo opis ovog prvog halife, druga ashaba, Allahovog poslanika, alejhiselatu veselam, Ebu Bekra, vidjet ćemo da kod njega nisu dijela izostajala. Pa tako jedne prilike Allahov poslanik, alejhiselatu veselam, okrenu se ashabima početkom dana, pa ih upita ko je od vas osvanuo kao postač. Pa ashabi šute, Ebu Bekr reče ja, Allahov poslaniče. Pa onda upita, je li neko od vas ispratio dženazu? Ebu Bekr se opet javi i kaže, jesam ja, Allahov poslanić. Pa upita, da li je neko nahranio siromaha? Ebu Bekr opet reče, ja sam Allahov poslanić. Pa onda poslanik upita, da li je neko posjetio bolesnog? I opet se Ebu Bekr javi. Pa poslanik alejhiselatu veselam reče, neće se desiti da se ova djela spoje i sastanu kod jednog čovjeka, a da ne uđe u džennet. Ovim je poslanik alejhiselatu veselam htio da pokaže ashabima vrijednost Ebu Bekra. Dakle, Ebu Bekr je nazvan siddik, iskreni, i sigurno je imao iskrene namjere, ali su tu namjeru pratila i njegova djela i on je to svojim djelima potvrđivao. E sada mi možemo sebi kazati, pozivajući se na onaj prethodni hadis o četvorici ljudi, odnosno četiri kategorije vrste ljudi, ja kada bih ja sad bio milioner ili milijarder, ja bih to trošio jeli, na Allahovom putu i na takav jeli, način doći do te velike nagrade. To jeste Allahova dobrota koju Allah uzvišeni daje. Ali da bismo je postigli, ta naša namjera mora biti stvarno iskrena. Kako ćemo znati da je naša namjera iskrena? Pa mi nismo, ako nismo jeli milioneri, nemamo nekako tolika sredstva, imamo onoliko koliko mi raspolažemo. Pa ako
s tim sredstvima koja mi imamo, koji trošimo po Allahovom zadovoljstvu i na Allahovom putu, ne škrtarimo s njima, pazimo na Allahovo pravo, to je znak da kada bismo imali to ogromno bogatstvo, da bismo i s njim tako raspolagali. A naravno uz je li tu iskrenu želju da takvi i budemo koliko bi nam je li Allah takvu priliku dao. I to je jedna velika kapija za postizanje visokih stepena i dobrih dijela. Zatim šta se još piše među naša dijela i šta će se još naći u tim listovima? Rekli smo da je opće poznato da se dijela naših tijela, naših ruku, govor našeg jezika, da se pišu. Ali pored toga postoji druga vrsta dijela, takozvana dijela srca. I ona će se također naći na tim listovima. Svejedno, radilo se tu o lijepim i dobrim dijelima, kao što su oslonac na Allaha, uzvišenog, bogobojaznost, strah od Allaha, ljubav prema Allahu, ljubav prema vjernicima i slično, ili se pak radilo o lošim dijelima, kao što su zavist i mržnja i loše mišljenje i tome slično. A na to ukazuje između ostalog ajet sure Hudžurat, gdje uzvišeni Allah kaže: Ja ejuhallazina amenu čtenibu kesiren mine zon, inne ba'da zani ism. Ovi koji vjerujete, klonite se mnogo sumnje. Uistinu je neka sumnja grije. Sumnja dakle je stanje u našem srcu, u našim dakle mislima i našim prsima, a Allah uzvišeni ovdje kaže uistinu je neka sumnja grije. Što je dakle potvrda da se djela našeg srca također bilježe i pišu. Zatim, od dijela koja će se naći na našim listovima jesu dijela koja bi učinili kada bi mogli, kada u tome ne bi bili spriječeni. Dakle, kada konstantno činimo neko dobro djelo, pa nas onda nešto onemogući, pojavi se nešto van naše mogućnosti i spriječi nas da to djelo činimo. Allah uzvišeni iz svoje dobrote daje da nam se jednako piše kao da to djelo i dalje činimo. Potvrda toga nalazimo u riječima poslanika alejhiselatu vesselam zabilježenim kod imama Buharije, gdje se navodi da je poslanik rekao: kada se čovjek razboli ili kada otputuje, njemu se piše od djela ono što je činio dok je bio zdrav i dok je bio kod kuće. Iz toga vidimo koliko je važno i bitno biti ustrajan na nekom dijelu. I znamo da je poslanik alejhiselatu vesselam poticao na kontinuitet u dijelima, pa makar ta dijela bila jeli i mala. Jer ako imamo u svojoj praksi takva dijela na kojima mi ustrajavamo, kada se jednog dana desi da ih više nismo u mogućnosti činiti zbog ovog ili onog razloga, uzvišeni Allah će nam dati da nam nagrada od tih dijela i dalje teče, baš kao da ih i činimo. Zatim od onog što će se naći na tim listama naših dijela jeste sve ono što čovjek inicira i sve ono što čovjek uzrokuje. Naime, nama se naša dijela pišu dok ih mi činimo. Ali ako smo mi svojim aktivnostima, svojim postupcima uzrokovali dijela koja se odvijaju i nakon nas, također se to piše i računa u naša dobra dijela. Svima vam je poznat hadis gdje je poslanik alejhiselatu vesselam kazao: kada umre sin Ademov, kada umre dakle čovjek, šta se dešava? Prekida se njegovo djelo, osim od troje. Pa onda spominje Allahu poslanik alejhiselatu vesselam dijete
dobro i čestito koje dovi za svog roditelja, trajna sadaka koju je udijelio za života i korisno znanje koje je iza njega ostalo. Ako promislimo o ovim djelima koje teku i nakon smrti, vidjet ćemo u stvari da su ona rezultat čovjekovog djelovanja za vrijeme njegovog života. Pa to čestito dijete, ono je rezultat ili njegovog odgaja, sadaka, on ju je udijelio na Allahovom putu i znanje, jeli on je stekao i nakon toga ga podijelio. Također i drugi hadisi potvrđuju da ona djela koja mi uzrokujemo, koja mi iniciramo, da nam od njih dolazi jeli, nagrada i da se ona pišu među naša djela sve dok ona traju, pa čak šta više Allahova dobrota i Allahova plemenitost je još veća od toga. Pogledajmo šta poslanik alejhi ve sellem kaže u vjerodostojnom hadisu. Kaže, ko uvede lijep sunnet, odnosno lijepu praksu ili običaj, pa se onda po tom običaju bude radilo nakon njega, imat će svoju nagradu, ali i nagradu svih oni koji nakon njega jeli po tom dijelu radi, bez da će to išta njihovu nagradu umanjiti. Zatim poslanik alejhi ve sellem upozorava i govori, jeli skreće pažnju na obrnutu situaciju kada čovjek inicira i uvede neko loše, neko ružno djelo, pa se drugi ljudi i nosi svoj grijeh, a isto tako i grijeh jednak grijesima oni koji to djelo rade. Ovo dakle nama pruža priliku da obratimo malu pažnju na našu stvarnost i da vidimo šta ima od onih lijepih djela kojima Islam poziva, a da ona nisu zastupljena u našem običaju. Pa da se potrudimo da ih oživimo i da ih uvedemo u praksu. I nakon toga, kogod se za nama u tome povede, to će također pisati se među naša dobra djela. Pa tako, na primjer, ako vidimo da naša rodbina ne pazi dovoljno jedna na drugu, pa se potrudimo da svoju rodbinu pazimo i obilazimo. Na primjer, vidimo da komšije u našoj blizini ne vode računa o namazu u džematu ili bilo koje drugo islamom propisano djelo, bilo ono lijepo, pohvalno ili obavezno. Kada ga mi primjenimo svoju praksi, ljudi su povodljivi jeli, jedni za drugim. Pa kad se drugi za nama u tome povedu, njihov trud i njihovo prakticiranje tog dijela također će se naći jeli, na spisku naših dobrih dijela. To je bilo otprilike najvažnije što je bilo potrebno spomenuti i na što je bilo potrebno potaknuti kada se govori o vrstama dijela koja se bilježe i koja se pišu, kako bismo na to obratili pažnju u našem nastojanju da što više skupimo i saberemo dobrih dijela. A oni pisari, meleki, Allahovi časni robovi, oni se natječu da upišu dobro djelo kada ga čovjek učini. Dakle, to su Allahovi iskreni robovi i drago im je kada ljudi čine dobra djela. To vidimo iz nekih predaja. Jedna od tih predaja jeste ona u kojoj se kazuje kako je Allahov poslanik alejhi salatu veselam jedne prilike klanjao namaz, predvodio dakle namaz svojim ashabima. Pa kada je podigao se sa rukua, rekao semi Allahu limen hamide. Jedan čovjek iza njega kazao je rabena velekel hamd. Hamden kathiren tajjiben mubareken fih. Rekao je, dakle, gospodaru naš, tebi hvala, neizmjerno, iskreno i blagoslovljeno.
Pa kada je Allahov poslanik alejhiselatu vesselam predao selam, upitao je ko je izgovorio te riječi, dakle ove riječi kojima se hvali Allah uzvišeni, hamdan kethiren, tajiben, mubareken fi. Pa se taj čovjek javio, a poslanik alejhiselatu vesselam mu kaza, doista sam vidio 30 i nekoliko meleka kako se utrkuju ko će ovo djelo zapisati. Dakle, meleki, ta časna Allahova stvorenja, vrlo rado pišu jeli ona dobra djela koja mi učinimo. Pa kada čovjek umre, knjiga njegovih djela se zatvara. I šta s njom biva? Ona se privezuje njemu za vrat, kako ukazuje kuranski ajet sure Isra, وَكُلَّ إِنْسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنْشُورًا. I svakom čovjeku ćemo ono što uradi o vrat privezati, a na sudnjem danu ćemo mu knjigu otvorenu pokazati. E sada, poznato vam je na sudnjeme danu kada ljudi budu proživljeni, da će se ponovo susreti sa tim svojim djelima koja su sebi pripremili. I poznato vam je da će vjernicima biti ukazana počast i da će oni knjige svojih djela desnom rukom uzeti. Mi znamo da je u islamu, u islamskom bontonu, desna strana, desna ruka rezervisana za lijepa djela. Pa će tako i ovo biti znak Allahovog zadovoljstva kada se vjerniku knjiga njegovih djela da u njegovu desnu ruku. I o tome govori nekolicina kuranskih ajeta, od kojih su Allahove riječi: فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِ فَيَقُولُ هَا أُمُقْرَأُ كِتَابِيَ إِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَ. Onaj kome se knjiga njegova u desnu ruku njegovu da, reći će: evo vam, čitajte knjigu moju, ja sam čvrsto vjerovao da ću račun svoj polagati. Dok će griješnici, munafici, licemjeri, nevjernici knjige svojih djela primiti lijevim rukama i iza leđa, kaže uzvišeni: وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهُ وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَهُ يَا لَيْتَهَا كَانَتِ الْقَاضِيَهُ. A onaj kome se da knjiga u lijevu ruku njegovu, reći će: kamo sreće da mi knjiga moja ni data nije, i da ni saznao nisam za obračun svoj, kamo sreće da me je smrt do kraja čila. Nakon što knjige budu podijeljene i nakon što oni sretni prime svoje knjige desnom rukom, a oni nesretni svojom lijevom rukom ili iza leđa, uzvišeni Allah postavit će vage na kojima će se ta naša djela mjeriti. Kaže uzvišeni: وَنَدَعُوا الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا. Mi ćemo na sudnjem danu ispravne terezije postaviti, pa se nikome krivo neće učiniti. Svi dakle znamo i vjerujemo da će na sudnjem danu Allah uzvišeni postaviti te terezije i te vage, i da će se na njima naša djela vagati i mjeriti njihova vrijednost. Ali ovdje ćemo za kraj još objasniti šta se u stvari sve stavlja na taj tas dobrih dijela i šta se vrednuje na tim vagama. Na taj tas stavljaju se tri stvari, tri vrste onog što se mjeri. To su dijela, to su oni listovi i registri na kojima su dijela ispisana, a i sam čovjek počinilac tih dijela. Jasno je i očigledno da se dijela stavljaju jeli na tu vagu. Od predaja koje na to ukazuju,
jeste predaja koju imam Buharija zabilježio kao posljednji hadis u svojoj zbirci, gdje kaže da je Allahu poslanik alejhiselatu vesselam rekao: kelimetani hafifetani ala lisan, thaqiletani fil mizan, habibetani ila rahman. Dvije riječi lagane su na jeziku, teške na vagi, teške na vagi, a drage milostivom. I onda kaže Allahu poslanik da je to onaj poznati zikr, jel, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Ovo je dakle primjer dijela, ove riječi koje izgovori subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim, su dijelo koje, kako jasno vidimo po ovom hadisu, će biti stavljeno na vagu. Zatim, rekli smo, sami ti listovi u kojima su dijela ljudi zapisivana i oni će doći na vagu. A to razumijemo iz hadisa zabilježenog kod imama Ahmeda i imama Tirmizija od Abdullaha ibn Amra, gdje navodi kako je Allahov poslanik alejhi salatu ve selam spomenuo jednog čovjeka iz ovog ummeta koji će biti pozvan na sudnjem danu ispred svih stvorenja, pa će mu se razmotati 99 svitaka na kojima su ispisana njegova djela. Svaki svitak će se protrijezati dokle pogled doseže, pa će ga onda uzvišeni upitati: negiraš li ti nešto od ovoga? A on će reći: ne, gospodaru moj. Pa će ga Allah pitati: da li su ti moji pisari učinili nepravdu, gospodaru moj? Pa će ga Allah upitati: imaš li kakvo opravdanje? Imaš li kakvo dobro djelo? Dakle, na ti 99 svitaka koji su ogromni, da se protežu dokle pogled doseže, sve su loša djela. Pa ga Allah pita: imaš kakvo dobro djelo? On ne zna i kaže da nema, pa će mu Allah reći: naprotiv, ti kod nas imaš dobrih djela i prema tebi neće biti učinjena nepravda. Pa će mu se onda izvaditi jedna kartica na kojoj piše: ašhadu en la ilaha illallah wa anna muhammeden abduhu wa rasuluh. Riječi šehadeta koje je ovaj čovjek izgovorio. I to je njegovo jedino dobro djelo. Pa će se on zapitati i reći: kako je može pomoći ova jedna kartica pored ovih ovolikih svitaka sa tim lošim djelima? Allah će mu još jednom potvrditi da mu neće biti učinjena nepravda. Pa će ti svitci biti stavljeni na jedan tas, dakle loših djela, a kartica na drugi tas dobrih djela. Pa će ta kartica sa riječima la ilaha illallah prevagnuti. Kažu učenjaci da ovaj i slični hadisi odnose se na čovjeka koji je izgovorio riječi šehadeta neposredno pred svoju smrt. Izgovorio iskreno riječi šehadeta, a potom umro prije nego što je imao priliku da učini koje dobro djelo. Pa su tako njegova djela sva ili bila loša, ali je umrao sa šehadetom nakon kojeg nije imao priliku da čini dobra djela. Uglavnom, kroz ovo kazivanje vidimo da se i ti svitci i ti listovi stavljaju na vagu da bi pokazali svoju težinu. I rekli smo još da se i sam činilac tih djela, dakle čovjek, također stavlja na vagu, a to razumijemo iz predaje kod imama Ahmeda, gdje se navodi da je poslanik alejhiselatu vesselam kazao o Abdullahu ibn Mes'udu. Naime, Abdullah ibn Mes'ud je bio onako sitnije građe, pa nekada bi mu se otkrili listovi njegovih nogu, pa bi se ashabi znali je li sa tim onako malo šaliti. Pa kad je to jednom poslanik primijetio, dakle, šalu ashaba zbog mršavosti jeli Abdullaha ibn Mas'uda, koji je imao jeli te tanušne nožnice, pa kaže Allahov poslanik: doista, dakle, su njegova dva nožna lista teža na vagi od Džebela Uhud. Iz čega se, dakle, može razumjeti da će, dakle, i sam
počinilac dijela biti jeli na vagi na sudnjem danu. Također je poslanik Al-Islam u jednom kazivanju spomenuo kako će na sudnjem danu doći čovjek krupulozan, debeo, krupan. Kaže onda poslanik o njemu, a kod Allaha ne teži nikoliko krilo jedne mušice. I onda kaže, učite ako hoćete, jeli ajet sure Kehf, falanu qimu lehum jevmel qijameti vezna. I mi im na sudnjem danu nikakvog značaja ili nikakve težine nećemo dati. Iz čega su učenjaci izveli i zaključili da se jeli sam počinioc dijela mjeri na toj vagi na sudnjem danu. Allaha uzvišenog molim da nam onaj tas dobrih dijela oteža. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam dobra dijela omili i dragim učini, a da nam nevjerstvo i kufr i grijehe omrzne i da ih od nas udali. Allahu uzvišenog molim da nas koristi ovim što smo kazali, ovim što smo čuli, te da nas u džennetu, u kući svog zadovoljstva sabere, kao što nas je danas ovom prigodom i na ovaj način sabrao. Ekuluna tesmeun, vestagfirullahe li velikom. Hvala vam na pažnji. Selamu alaikum, rahmetullahi.